pozornost na internetu. Ivan se dopisuje sa čovjekom s interneta, ali nema pojma kakve su posljedice. Ivan se dogovorio s čovjekom da se nađe na školskom igralištu, no čovjek ga je ukrao. Ivanova majka se uzrujala i otišla ga potražiti. Ivanova majka je našla Ivana i upozorila svu djecu da ne daju svoje podatke osobama koje ne znaju.